Hrvatski je porezni sustav sredinom 90. godina postavljen na dobre temelje, no s vremenom je doživio izmjene dodavanjem različitih međustopa, olakšica i promicanjem razreda, te je postao kompliciran i nepredvidiv. I gospodarstvenici i građani žale se na poreznu preopterećenost. Ako je suditi prema najavama ministra financija Zdravka Marića, i u idućoj godini možemo očekivati znatnije izmjene poreznog sustava, no one bi ga, tvrdi, trebale vratiti izvornijoj jednostavnosti i učinkovitosti. Tvrtka Tehnix lani je platila 75 milijuna kuna poreza. Ove će godine taj iznos zbog širenja poslovanja biti i veći, oko 100 milijuna kuna. I to nas veseli što možemo platiti. Međutim, to je previsoki napad. Mi u odnosu na naše partnere koji su vani u okruženju gotovo imamo 25% veće poreze, namete, takse i svega onoga što učini jednu firmu ili kompaniju u Hrvatskoj državi nekonkurentnim. U ovoj bi godini gospodarstvenicima trebala biti olakšana porezna procedura, no veće izmjene tek se pripremaju. Kod poreza na dobit jako puno također naravno i sugestija i dobronamjernih kritika s vaše strane koje treba uzeti u obzir. Naravno, ponavljam opet, ne možemo očekivati da će sve to skupa, da tako kažem, zaživjeti, ali sigurno treba uzeti u obzir. Kod PDV-a da ne govorim koliko toga ima. Poslodavcima je zbog poreza na dohodak sve teže zadržati visoko obrazovane i bolje plaćene zaposlenike. Poslodavac mora izdvojiti velika sredstva da bi njima dao plaću koja njih zadovoljava, a s druge strane što poslodavac, nažalost, nema svaki tu mogućnost i onda ljudi imaju niže neto plaće baš zbog tog velikog poreznog razreda i onda odlaze svoju sreću potražiti negdje van. Porezno je opterećenje rada zbog prireza još veće u gradu Zagrebu. Treba razmišljati o poreznom rasterećenju rada, o proširivanju razreda na koji se primjenjuje stopa od 25% poreza na dohodak ili čak o ukidanju ili snižavanju stope poreza na dohodak od 40%. Moguće izmjene poreznog sustava ne treba očekivati u ovoj godini. Ono što sam rekao za ovu godinu da nećemo ići u izmjene poreznog sustava izuzev uskladbi sa direktivama Europske unije, zapravo sam mislio zaista uzeti si vrlo kratko vrijeme, jer u ovom trenutku ja mislim da nismo spremni za cjelovito rješenja, ali kroz sljedećih 4-5 mjeseci mislim da bismo i trebali biti. I Europska komisija i MMF i Svjetska banka preporučuju nam uvođenje poreza na nekretnine, no to je politički teško provesti zbog otpora građana, ali i neusklađenosti zemljišnih knjiga. Vi morate uvesti točnu evidenciju, uskladiti gruntovnicu i katastar, prema tome da znate koga oporezujete, da znate koja je to površina, ko je vlasnik. Porez na nekretnine, ako se jednom i uvede, morao bi biti socijalno osjetljiv. Treba paziti koga i koliko oporezovati. U studiju pozdravljam našeg gosta Nikolu Mijatovića s Pravnog fakulteta u Zagrebu, profesora na katedri za financijsko pravo i financijsku znanost Zagrebačkog pravnog fakulteta. Dobro večer, dobro nam došli. Hvala lijepo, dobro večer. Jedna smo od porezno, čuli smo, najopterećenijih država. Ima li Hrvatska, obzirom na najave ministra Marića, kako u ovom trenutku nismo spremni, trebaju dodatne analize, zapravo čekati vrijeme od godinu dana da se razmotri ova problematika? Pa teško u ovom trenutku reći, jer proračun još nije niti donesen. Najavljuje se donošenje proračuna za neki 10-ak dana. Nakon što proračun bude donesen, treba proteći jedno vrijeme da bi se vidjelo u kojoj mjeri se taj proračun izvršava. Zamišljen je dosta ambiciozno, znači manjak proračunski 3% BDP-a. Ako se pokaže ta jedna stabilnost punjenja proračunskih prihoda, isto tako potrebno je obratiti pozornost na prihode tijekom ljetne sezone kada su u pravilu veći prihodi od PDV i trošarina zbog priljeva turista, onda se može u vrlo kratkom roku pristupiti određenim promjenama, a naravno svaka porezna promjena može izazvati, u pravilu će biti možda i određeni manjak proračunskih prihoda ako nije dobro promišljena i zato u situaciji proračunske nestabilnosti kratkoročno treba voditi računa upravo o održavanju te stabilnosti. Kažu, kratkoročne mjere mogu dovesti do određenog manjka, ali dugoročno to trebalo bi potaknuti nekakav gospodarski rast i donošenje novih prihoda. Evo, već za vrijeme bivšeg ministra Linića je bila otvorena rasprava o porezu na nekretnine. Čuli smo ovdje kakav je vaš stav? Pa, porez na nekretnine kao takav postoji u suvremenim državama. Mi zapravo već imamo jednu vrstu poreza na nekretnine, a to je porez na kuće za odmor, koji kao takav postoji. Pitanje je zapravo preduvjeta za uvođenje toga poreza, to je prije svega sređene zemljišne knjige, a isto tako visine tog poreznog opterećenja. Ako bi to bilo nekakvo primjereno porezno opterećenje, onda ne bi to predstavljao nekakav veliki porezni atak, odnosno nastavak nekakve porezne represije prema građanima, ali kažem, tu treba prije svega stvoriti čiste zemljišne knjige i jednu odmjerenu poreznu stopu.
uvesti. Treba li onda smanjiti opću stopu PDV-a koja je druga najveća u Europi nakon Mađarske? Pa bojim se da mi u ovom trenutku nemamo uvjeta za smanjivanje stope PDV-a. Po meni je ključno pitanje jesmo li mi tu stopu PDV-a trebali povećavati na 25%. Ako je ona već povećana ovim postojećim okolnostima i sad vidimo pokazuje jednu stabilnost punjenja državnog proračuna, osobno ne bi išao za ukidanje, odnosno smanjivanje stope PDV-a. Eventualno se može čak razmisliti o nekakvim ukidanjima poreznih oslobođenja, odnosno promjenama unutar drugih poreznih sustava, od drugih poreznih oblika, prije svega porezno rasterećenje rada. I samo kratko za kraj, jako dobro poznajete praksu ostalih zemalja u okružju. Imamo li mi uopće i koliko manevarskog prostora? Pa manevarski prostor je vrlo sužen. Mogu se poduzimati nekakve mjere, ali to neće biti nikakve radikalne porezne mjere. Mislim da treba ići prije svega na pojednostavljenje poreznog sustava, isto tako na promjene u okviru općeg poreznog zakona, rješavanje nekakvih ključnih pitanja poput zastare, instituta znači zastare, a isto tako jedna pravna sigurnost gdje bi poduzetnici, zapravo svi oni koji se tiče porezni sustav, imali jedan kontinuitet tih propisa, poreznog opterećenja i u roku od sljedeće 2, 3, 4 godine unaprijed znali svoje porezno opterećenje. Da, njihovu transparentnost i jasnoću. Hvala vam za večeras. Hvala vama.